Kako je status u klubu Domovinskog pokreta gospodina Hasanbegovića? Dakle, nakon ove priče sa sudjelovanjem na predavanju, znamo da je stranka ogradila od njega, tražila je da se ispriča, on se očigledno nije ispričao, slijedi li mu kakve sankcije? Dakle, zahvaljujem vam na pitanju. Što se tiče statusa gospodina Hasanbegovića u klubu zastupnika Domovinskog pokreta, javnost treba i mora znati da se naš klub sastoji od dvije stranke. Stranke koje je gospodin Hasanbegović, predsjednik, i Domovinskog pokreta kojega činimo svi mi ostali. Naša suradnja je do sada, govorimo, dakle, evo, kroz koji mjesec će biti 3 godine kako su prošli izbori, kako mi imamo kvalitetnu, stabilnu suradnju. I ta suradnja je neupitna. Mi smo u tu suradnju ušli kao slobodni ljudi, slobodno misleći i ljudi i stranačke opcije, i nitko nikoga tu ne veže. Dakle, mi smo vezani riječju i nekakvim sporazumom, ali apsolutno je tu s druge strane izlazna situacija otvorena svakome. Međutim, ono što sam ja imao potrebu u suradnji sa kolegama iz Domovinskog pokreta iskomunicirati jeste da apsolutno promocija četničkog pokreta za Domovinski pokret kao političku stranku nije tema u Republici Hrvatskoj. Jedino tema kad govorimo o četničkom pokretu u Republici Hrvatskoj za Domovinski pokret može biti u slučaju kada govorimo o zabrani četničkog pokreta. Uvažavajući i znanstvenu karijeru i činjenicu da je gospodin Hasanbegović znanstvenik, i uvažavajući i zapravo i stimulirajući situaciju da znanstvenici trebaju raspravljati apsolutno o svemu, pa i o ovoj temi, i to neprestano jer to im je zadaća, kako bi nam pružili i kako bi provjerili znanstvene dokaze, došli do nekakvih hipoteza, potvrdili ih ili ih odbacili, jer jedino tako možemo ići dalje na temelju znanosti, ali u političkom i društvenom spektru djelovanja četništvo je apsolutno u samoj svojoj jezgri i ideologiji negira Hrvatima pravo na državu, negira Hrvatima pravo bivati i nazivati se Hrvatima, i na kraju krajeva imaju jednu jedinu agendu, a to je promocija velikosrpske hegemonije. Iz tih kuteva, dakle, stav je Domovinskog pokreta, možemo o četništvu politički razgovarati, ali isključivo na temu zabrane tog pokreta, ukoliko se odlučimo, a kažem na razini rasprave, da li zabranjujemo elemente totalitarnih režima, pa onda razgovaramo eventualno i o zabrani četništva, ili znamo što valja, što ne valja, što su neke ekstremne politike, i puštamo naravno u prostoru da sve egzistira, ali ukazujemo kroz svoj obrazovni sustav našim najmlađim, ali putem sredstava informiranja, da su neke politike vrlo loše, maliciozne za hrvatsko društvo, i da je preporuka da ih se odbaci kao totalitarne, kao nešto što je loše, nešto što je puno zla donijelo Hrvatskoj. I u tom smislu mislim da sam vam objasnio stav Domovinskog pokreta po tom pitanju. A je to prihvatljivo sad nakon ovoga da Hasanbegović ostane u klubu? Kažete da je izlazna situacija otvorena svakome. Bila je prije 2 godine i danas je, i bit će za 2 godine. Dakle, gospodin Hasanbegović za sada, sukladno mojim spoznajama i razgovorima, jučer smo razgovarali i sada je u klubu sa nama, ostaje u član našeg kluba, ali jednako kako ne želim odbiti i nemam pravo odbiti gospodinu Hasanbegoviću, vama ili bilo kome, da ima svoj stav, da vodi politiku svoje stranke kako misli, jednako tako pridržavam si pravo i ne dam ga nikome da Domovinski pokret ima svoje stavove i vodi svoju politiku i jasno i nedvosmisleno iskaže svoj stav po pitanju promocije četničke ideologije, ili sam taj naziv Golgota četničkog pokreta je već u tim riječima nešto što je meni nespojivo, dakle, jedan biblijski izraz vezati uz četnički pokret. Mislim da svakom u Hrvatskoj je jasno o čem se radi, bez obzira na onu što je pisac htio reći, ili kratko jasno da vam bude, možda će vam biti najatraktivnije, za Domovinski pokret ne postoje nijanse četničkog pokreta. Tu je isključivi negativni predznak i nemamo tu o čemu razgovarati. Nisam dovoljno ispriku. Ispriku nisam dobio i neću je dobiti, i na kraju i ne moram je dobiti, ali govori dovoljno o različitosti u pristupu u ovoj temi, a svakome na volju, jel? On je ipak znanstvenik, pa da bi prvo imao drugačiji pristup. Kakav je to ultimatum da mora birati ko će biti znanstvenik i političar?
Zašto ultimatum? Kako ste došli do tog zaključka? Da je ultimatum u pitanju? Ako moram birati, jer još hoćam biti znanstvenik ili političar, da to nije ultimativno postavljeno. Ne razumijem vas. Morate mi ultimatum pojasniti stvarno prije nego što... Ko je dao ultimatum i kada? Na koji način? Da nije izgovorena rečenica da bi Hasanbegović trebao birati hoće li biti političar ili znanstvenik. Je li izgovorena? Doživljavam i to je izgovoreno i doživljavam i vašu predložbu o tome što je ultimatum, a što je preporuka. Ja bih više zauzeo stav da je ovdje reč o preporuci. Kad je ultimatum, onda se to izgovara jednim drugim riječima, tonalitetom i na svaki drugi način. Ako znači, postoji posljedica nakon te preporuke, onda je to ultimatum? Jel, ajmo sad ponovno malo u školu pa u fizici, jel vas nisu učili da svaka akcija ima i reakciju? Je li to nešto? Akcija ima reakciju, to znači da to je ultimatum. Vi mu nudite da bira hoće li biti jedno ili drugo. Dakle, ako će biti znanstvenik, ne može biti političar. Vi ste možda više naginjete u ovoj društvenoj sferi, ja više možda u ovoj prirodnoj, to su vam temeljni zakoni fizike, stvari kako je ustrojen naš svemir. Tako da ne bih rekao da je jedan od temeljnih zakona fizike govori i da ga riječ ultimatum opisuje. Tako da, dobro, evo, nije ja bih rekao da je preporuka. Nešto što bi kao prijatelju, suradniku i vama preporučio ili vi meni i ne bih nikad rekao da me ucijenjujete, jel to je sljedeća riječ iza ultimatuma, jel? Znači nije ultimatum nego prijateljski savjet. To je preporuka kao što sam preporučio Andriju Plenkoviću da podnese ostavku jer vodi Hrvatsku u kolaps, tako evo sam i gospodinu Hasanbegoviću preporučio da ukoliko kani obnašati političku dužnost, mora shvatiti da javnost ima nekako svoj tijek razmišljanja, razinu promišljanja, dubinu s kojom ulazi u temu, a složite se vi i ja da znanstveni pristup je ipak ono najdublje u društvu koliko se ulazi u dubinu teme i da ne možete očekivati od mene kao saborskog zastupnika ili bilo kojeg našeg građanina na ulici da ulazi u dubinu znanstvene diskusije, rasprave na temu u ovom slučaju četništva, ali jednako tako i zelenih bičaša ili ne znam, evo pričali smo o Newtonovim nekim zakonima i tako dalje. Dobro, Plenković nije počeo vaš savjet, pa ga rušite u sabor. Hoće li naglasiti danas biti više saborskih zastupnika nego što je bilo potpisa ili duplo manje kao što je bilo na nekim prethodnim glasanjima o opozivima ministara. Kako, dajte još jednom, molim vas, hoće li biti više? Hoćete li skupiti ruke svih oni koji su dali potpise za vas ili će se dogoditi kao nekim prethodnim slučajima da ima manje tih ruku nego što je bilo potpisa? Nisam se stvarno bavio s tim. Odgovor na vaše pitanje se zapravo krije u činjenici koliko će nas realno biti danas u Saboru. Nemam informaciju, dakle koliko će nas biti, vidit ćemo to vrlo brzo. Apsolutno, što je naš pokušaj, što smo htjeli postići sa ovim je bilo pokazati hrvatskom društvu da je ovo jedna vrlo loša situacija za Hrvatsku, da ne mora tako biti, da bi trebali težiti puno boljem, kvalitetnijem, transparentnijem, učinkovitijoj jednoj Hrvatskoj. Kako će se danas kolege u Saboru pokazati, tko će doći od vladajućih, siguran sam da će oni doći svih kako ne bi ih riskirali i kako bi demonstrirali snagu. Tko će doći od kolega saborskih zastupnika, ostaje nam vidjeti, nemam kristalnu kuglu, ja vjerujem da će biti dovoljan broj ruku sad. Hoće li nas biti 50 ili 30 ili 20, ajmo, mislim da i nije toliko važno. Rekli ste što mislite onima koji će biti suzdržani, jesu li bolji oni koji se neće uopće pojaviti na raspravi? Pa ne bih, čak ne bih sudio, nisam baš osoba sklona tu suđenju, iako sam bio i evo možda u prethodnoj izjavi, ako ste tako stekli dojam, ne sudim o tom tko će doći, tko neće doći, kako će glasati, ne bavim se time. Mislim da je poruka i tema vrlo jasna. Ne volim skretanje fokusa sa ove teme, ali mislim da je to tema svih tema kuda idemo kao društvo i kao država, jer se razvijamo ili pak zaostajemo sve više i gubimo ljude u prostoru, ali i vremenu, nažalost. Tako da ovo su neke situacije vrlo otvorene za promišljanje, pisanje, sve u redu, ali meni ipak manje važne od same ove merituma. Hoćete li podržati